Dobar dan svima, hvala što ste došli. U svojim nastupima često ističem da ono što radi Europska komisija nije uvijek nužno u interesu Republike Hrvatske. Isto tako mislim da premijer Plenković previše vjeruje ljudima u Briselu i odlukama koje se donose u ime svih nas. To sigurno vrijedi za mnoge stvari u ovoj pandemiji, pa i o broju naručenih doza cjepiva. Dakle, ja sam jučer uputio dopis ministru Berošu sa pitanjem koliko je Hrvatska naručila cjepiva do kraja 2023. godine. Ako su javni podaci točni da Europska komisija otprilike je osigurala do 5 milijardi doza, to upućuje da možda Hrvatska računa na otprilike 40 milijuna doza. I ne znamo po kojoj cijeni. Po nekim izračunima to može biti do 6 milijardi kuna. To su 3 Pelješka mosta. I mislim da javnost ima pravo znati po kojim uvjetima i kako su ove odluke donesene. Ako znamo da od djece manje od 10 godina manje od 1% je cijepljeno, djeca između 10 i 15 godina otprilike 4%, postavlja se pitanje koga će se cijepiti, ko će se cijepiti i što na kraju će biti sa viškom cjepiva. Dakle, to su sva otvorena pitanja i još jednom ću reći da ova vlada odgovara hrvatskom narodu, hrvatskim poreznim obveznicima, ne dioničarima Pfizera i ostalih kompanija. Prema tome, mislim da nema prostora za odgađanje, trebamo odmah znati odgovore na ova pitanja. Iz ministrovog kabineta sam dobio odgovor da uputim službeno zastupničko pitanje, to zna trajati mjesec dana i duže. Prema tome, apeliram da se obrate javnosti, da nam kažu transparentno koliko u ime svih nas je naručeno cjepiva i zašto, kad vidimo da interesa nema i gotovo je u padu. Evo, hvala.